Još ima prostora za postizanje boljih rezultata po pitanju učinkovitog gospodarenja otpadom u Hrvatskoj, posebice u segmentu smanjenja otpada od hrane. Osim kućanstava, tim se pitanjem mora pozabaviti i poslovni sektor koji generira velike količine bačene hrane. Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja provelo jedno statističko istraživanje o otpadu od hrane u Republici Hrvatskoj i temeljem tih istraživanja u poslovnom sektoru nastaje godišnje 70.000 tona otpada od hrane, pri čemu 19.300 tona otpada na jestivi dio hrane, što je zapravo izuzetno velika količina, a na ugostiteljski sektor otpada 22% tih količina, odnosno 25% jestive hrane. Navedene količine u velikoj mjeri nastaju u hotelskim kuhinjama i restoranima, pa je odlučeno u dva hrvatska hotela provesti pilot projekt, jednom u Istri, te u hotelu Osijeku, u kojemu su od lipnja do listopada provodili preporuke i u kratkom roku doista postigli zanimljive rezultate. Naš je zadatak bio izmjeriti količinu otpada koje stvaramo i onda provesti razne mjere do kojih smo nekako zajednički došli kako bi se taj otpad smanjio. Sretni smo jer smo postigli rezultate, jer smo i samom promjenom svijesti i sebe i naših gostiju došli do toga da smo vidjeli da se rezultati mogu postići. Tako su u okviru projekta u hotelu Osijek osim djelatnika kuhinje i gosti po ovom pitanju dodatno senzibilizirani kroz dvojezične infoletke postavljene u hotelske sobe i restorane, te su i u vrijeme doručka ili ručka bile istaknute preporuke gostima da uzmu onoliko hrane koliko će pojesti kako bi se izbjeglo bacanje. Uspjeli smo doći do nekakvog smanjenja od 10%, što je na godišnjoj razini puno. Takve rezultati ohrabriti trebaju i druge, jer se pokazalo kako se uštede mogu postići na artiklima koji su posvuda zastupljeni, te drugim lako primjenjivim mjerama. Na primjeru hotela Osijek mogu iznijeti da su najveće količine otpada utvrđene u kategoriji ostalo povrće, kruh i peciva, meso, riba i jaja, što smo, dakle, primjenom naših vrlo jednostavnih preporuka, a to je primjena manjih tanjura uz velike tanjure, zatim informiranje gosta koji su to načini da se smanji količina otpada od hrane. U drugom mjerenju već smo dobili dosta zanimljive rezultate, a to je da smo količinu kruha smanjili za gotovo 50% u odnosu na početno mjerenje, količinu mesa, ribe i jaja kao ostataka od te kategorije hrane smo isto gotovo smanjili za 50%. Osim izravnog smanjenja otpada od hrane, smanjuju se i troškovi odlaganja te odvoza bio otpada, a u buduće bi sličnim projektima mogli biti obuhvaćene i druge ustanove. Mislimo da je to od izuzetne koristi i da će taj projekt saživiti sljedeće godine i na nekim drugim destinacijama kao što su studentski domovi, bolnice i drugi veliki objekti gdje se hrana proizvodi u velikim količinama. Ovim mjerama Hrvatska se priključuje ciljevima zelenog plana Europske unije da do 2022. smanji količine biootpada za 40%, što je i veliko ekonomsko pitanje, posebice za turističku zemlju kakva je Hrvatska. Ako uzmemo broj gostiju koje nam dolaze svake godine u Hrvatsku, ako uzmemo hranu koja se troši u našim ugostiteljskim objektima, našim restoranima, hotelima, onda sigurno smanjenjem, kao što je direktorica hotela Osijek rekla, od 10%, sigurno generiramo i velike ekonomske uštede, a time i povećavamo konkurentnost našeg turističkog gospodarstva. Osijek se sudjelovanjem u ovom pilot projektu nastavio kretati u društvu zeleno najosvještenijih hrvatskih sredina. Naša javnost zna, Osijek je Eco City 2021. U Hrvatskoj i iznimno nam je važno da svaki segment zaštite okoliša i smanjenja otpada primijenimo u najboljoj mogućoj mjeri. Kao rezultat projekta ostaće tiskana brošura s preporukama i smjernicama kako postizati uštede namijenjena svim hotelima i ustanovama srodnih djelatnosti.